Danas je 14. svibnja. Na katoličkom kalendaru je Uzašašće i Sveti Matija apostol. Za njega spisi vele da je bio apostol kojeg nije Isus izravno pozvao i izabrao, nego ga je kockom odabrala zajednica da popuni prazno mjesto Jude Iškariotskog. Tako je bilo u slučaju Svetog Matije apostola. Ali u tvom slučaju, Matija, ti si i odabran i izabran našom voljom, u njegovo ime. I prije nego sam znala da te nosim, već sam se ponosila. Tvojom dušom. Osjetila sam, nebo je predodredilo da budeš Božji dar. Kao onaj drugi par krasnih plavih očiju u našoj kući. U Isusovo ime, tvoje ime oduvijek je bila moja inspiracija, baš kao i Đurđica koja je tim stihovima zapečatila to ime. Tvoje ime ljubav budi, sreću traži, radost nudi. Tim imenom sve još sija, ljubavi moja, moj Matija. Tvoje ime ljubav budi, sreću traži, radost nudi. I već kad ovako javno slavimo, onda proslavimo i svetkovinu Uzašašća. 40 dana nakon Uskrsa, Isus je bio uznesen na nebo. Prema bitnom HR, učeni pišu da od toga događaja čovještvo, ljudska narav, nepovratno pripada Bogu i to kao njegova vlastitost. Zbog Uzašašća, zbog Kristova povratka Ocu u čovještvu, mi smo Božja trajna vlastitost. I zbog toga od Uzašašća trojstvo više nije isto. A nismo ni mi, samo smo veseliji. I zato svim onima koji nose ovo ime ili bilo koju izvedenicu od Matija, blagoslovljen imendan i da svatko ostvari svoj najveći san kao Božji čovjek. Tvoje ime ljubav budi, sreću traži, radost nudi. Tim imenom sve još sija, ljubavi moja, moj Matija. Tvoje ime ljubav budi, sreću traži, radost nudi. Tim imenom sve još sija, ljubavi moja, moj Matija, moj Matija. Tvoje ime ljubav budi, sreću traži, radost nudi. Tim imenom sve još sija, ljubavi moja, moj Matija. Tvoje ime ljubav budi, sreću traži, radost nudi. Tim imenom sve još sija. 14. svibnja 2026. Mirjana Franc Benci.